SDA i HDZ ne uspijevaju naći rješenja za koja smo zainteresovani, što ne znači da ih nećemo naći, rekao je lider SDA nakon sastanka. Imamo razmimoilaženja, ali držimo stvari u Federaciji BiH stabilnim, rekao je Izetbegović. I mislimo da je uvijek vrijedno na novo razgovarati, jer za ova teška pitanja potrebno imati 10 sastanaka, 20 sastanaka, da bi nekom 21. uslijedio rezultat. Mi smatramo, recimo, u SDA da je potrebno odmah sa imenovanjem novog saziva vijeća ministara krenuti u formiranje, odnosno restrukturiranje vlade federacije, federalnog nivoa vlasti. HDZ ne smatra tako. Mislim da ćemo sutradan na sastanku koji ću imati sa gospodinom Komšićem i Radončićem takvu stvar tražiti od HDZ-a. Dakle, ne možemo formirati čitavu federalnu vladu u jednom danu, kao što smo to uradili prije 4 godine, jel? Zajedno sa vijećem ministara, ali možemo imenovati novo predsjednicu, odnosno predsjednika federacije, njegova dva zamjenika i krenuti u proces. Na primjer, toga dana kada se bude usvojio novi saziv vijeća ministara. Jedna od tema bio je izborni zakon, o kojoj, kao ni o drugim temama, nije u potpunosti postignut dogovor. Zbog toga će razgovori biti nastavljeni. Ne možemo apsolutno prihvatiti da hrvatski klub u Domu naroda popunjava bošnjačka politička opcija, ali neka druga opcija. I na isti način ne želimo da Hrvati i zapadne Hercegovine popunjavaju bošnjaka u Domu naroda. Mislim da to niti je ustavno definirano na taj način, osmišljeno, i Bosna i Hercegovina, i rečeno je odlukom Ustavnog suda, funkcionira i federacija ne kao zajednica ili federacija kantona, nego konstitutivnih naroda, izrekom konstitutivnih naroda. Izetbegović je istakao da nema dogovora oko Mostara, ali i da Bošnjaci nisu dovoljno zastupljeni u agencijama i institucijama BiH. Oko Mostara se ponovo ne slažemo. SDA smatra da Mostar treba odvojiti od razgovora koji se odnose na ova druga dva pitanja, predsjedništvo i ovo što sam kazao. A HDZ ne smatra tako. Mi mislimo da sa Mostarom treba požuriti. Lokalni izbori su kroz nekih 10 mjeseci. Hrvatski predstavnici insistiraju na legitimnom predstavljanju hrvatskog naroda, a presude koje su dovele u pitanje izbore u Mostaru, izbore za Dom naroda federacije, su insistirale na jednakoj vrijednosti glasova ili približno jednakoj vrijednosti glasova. Mi, Bošnjaci, smatramo da treba taj princip u potpunosti provesti. Smatramo da Bošnjaci nisu dovoljno predstavljeni. Znači, oko Doma naroda, predsjedništva i grada Mostara trebamo dalje razgovarati, ja mislim da razgovaramo, samo ćemo morati razumjeti da je to jedan minimum što mi tražimo, jedan logičan minimum da bi ova država uistinu funkcionirala i baštinila ono što, evo, mi se zalažemo da imamo tri konstitutivna naroda i sve druge, tu da dijelimo taj element jednakopravnosti. Izetbegović je razgovarao i sa mandatarom za sastav novog saziva Savjeta ministara Itegelti i predstavio poziciju SDA u kontekstu sastava i rada novog Savjeta ministara. Predsjedništvo SDA će na sjednici koja je planirana za ponedjeljak 16. decembra utvrditi kandidate SDA za ministra i zamjenika ministara u Savjetu ministara BiH iz bošnjačke kvote.